A nakon što je sišao s bicikla, pomoćnik izbornika Zlatka Dalića za RTL je prokomentirao izbor Nenada Bjelice za novog trenera Dinama i najavio nastavak Lige nacija. Pa bio je uspješan u prvom dijelu kad je bio u Dinamu. Dokazan trener, dobar trener i ja mu želim sreću naravno i da Dinamo vrati na pobjednički staze. I za kraj, reprezentacija, listopad je pred nama, Liga nacija ide dalje. To je, imamo dvije jako bitne utakmice sa Škotskom i Poljskom. Mislim da smo jako dobro odradili prve dvije utakmice. Momci su krenuli novu stranicu i pokazali da naravno tu ima kvalitete i da imamo se čemu nadat u budućnosti. Pogotovo jer u ove dvije utakmice sa Škotskom kući i Poljskom trebamo tražiti pobjede u obe utakmice i riješiti tu situaciju u grupi za Ligu nacija.